Čini se da znamo apsolutno sve o običnoj guski. Glasna ptica koja voli siktati i plivati u najbližem ribnjaku. No u stvarnosti, ovo drevno stvorenje potječe još iz doba dinosaura. Može letjeti naopačke, slobodno diše na golemim visinama i doslovno je jednom odredila tijek ljudske povijesti. Unutar krhke ljuske, uronjeno u apsolutni mrak, počinje kućati srce stvorenja čija je evolucijska linija desecima milijuna godina starija od čovječanstva. Još nije vidjelo sunčevu svjetlost, nije čulo šum vjetra i ne poznaje okus slatke vode. Ali u njegovom DNK već postoje najstariji algoritmi adaptacije. To nije samo ptica, već potomak drevne grane preživjelih, čiji je biološki kod prekaljen u epohama masovnih planetarnih promjena. Povijest ove obitelji započela je mnogo prije pojave prvog čovjeka na Zemlji, kako pokazuje paleontolog Daniel Field u svojoj studiji o najstarijim pticama objavljenoj u časopisu Nature. Preci modernih vodenih ptica ovladali su našim planetom još krajem razdoblja krede. Prije otprilike 66 milijuna godina na zalasku ere dinosaura već je postojala mala ptica nazvana Asteriornis. Ona je spajala osobine predaka današnjih kokoši i pataka. Imala je nevjerojatnu plastičnost, a njezina evolucijska linija uspjela je proći kroz najveće globalno izumiranje u povijesti Zemlje. U eri Kenozoika preci gusaka počeli su brzo zauzimati oslobođene ekološke niše. Fosilni ostaci dokazuju da su prije 15 milijuna godina obalama drevnih jezera i močvara hodale i letjele ptice koje je praktički nemoguće razlikovati od modernih divljih gusaka. Razvile su idealnu anatomsku formulu za otvorene krajolike, pretvorivši se u savršene biljoidne putnike. I evo, ovaj se drevni mehanizam ponovno pokreće. Rađa se novo gusje mladunče. Guske spadaju u kategoriju ptica potrkušaca, nidifugi. One nemaju vremena za dugotrajnu adaptaciju i sazrijevanje u gnijezdu. Samo nekoliko sati nakon što pule probije tvrdu ljusku, svojim malim, djajnim zubom ono se potpuno osuši, prekrije gustim slojem toplog puha i otvori oči. Već sutradan ova puhasta loptica, teška tek nekoliko desetaka grama, neustrašivo slijedi majku. Prvi se put kupa u hladnoj vodi i počinje sama pronalaziti hranu. Od prvih sekundi priroda ga daruje jedinstvenim arsenalom. Na rubovima kljuna novorođenog guščića nalaze se posebni zupci i rožnate lamelice. Pomoću njih mala ptica može sjeći tvrde stabljike tundarske trave, vaditi hranjivo korijenje iz otopljenog tla i zadržavati sklisku vegetaciju. Istovremeno, roditelji nikada ne hrane svoje mladunce iz kljuna u kljun. Otac i majka igraju ulogu iskusnih mentora i pouzdanih zaštitnika. Otac patrolira teritorijem, spreman u svakom trenutku odbiti lisicu ili veliku pticu grabljivicu, dok majka uči malene prepoznati signale za uzbunu i pronaći najbogatije pašnjake. Kratko sjeverno, ljeto diktira ubrzan ritam. Kako bi se pripremilo za jesen, mladunče mora rasti nevjerojatnom brzinom, dobivati na masi i zamijeniti puh prvim perjem odrasle jedinke. Ipak, upravo na pragu zrelosti, kada mlade ptice prvi put isprobavaju snagu svojih krila, priroda im zadaje neočekivan udarac. Organizam guske pokreće mehanizam koji je na nekoliko tjedana potpuno lišava sposobnosti uzletanja, pretvarajući moćnog letača u bespomoćnog i ranjivog pustinjaka. Usput, ako želite redotkrivati ovakve tajne prirod, pretplatite se na kanal. To puno pomaže u objavljivanju novih videozapisa. Do tada nastavimo. Zamislite apsolutno ronilačko odijelo koje ne propušta ni kap ledeno hladne vode i zadržava toplinu čak i usred arktičke oluje. Ali cijena posjedovanja ove idealne zaštite je apsolutna nemoć i potpuni gubitak neba na nekoliko dugih tjedana. Svako pero guske je čudo. Tisuće sićušnih grančica s kukicama tvore mrežu toliko gustu da fizički zadržava zrak i doslovno odbija vodu. Ispod ovog vanjskog štita nalazi se sloj elastičnog puha koji čuva toplinu tik uz kožu, a u tome pomaže trtična žlijezda u bazi repa. Guska marljivo raspoređuje svoj uljni iscijedak po perju, štiteći ga od isušivanja i lomljivosti. U kombinaciji s mikrostrukturom pera, ova impregnacija stvara legendarni učinak odbijanja vode. Pri izlasku iz vode ptica ostaje suha. Međutim, čak i takva zaštita neizbježno se troši pod utjecajem trenja, sunca i napora. I kada nastupi vrhunac ljeta, u organizmu se pokreće masivan biološki proces, metarenje. Za razliku od malih ptica, koje postupno mijenjaju perje i ne gube sposobnost letenja, guske plaćaju visoku cijenu za svoje voluminozno tijelo. Zbog velike težine, ptica se jednostavno ne bi mogla održati u zraku s djelomičnim krilima, stoga im istovremeno ispada svo letno perje. U samo nekoliko dana guske sinkronizirano gube sposobnost uzletanja, iako se repna pera mijenjaju postupno radi održavanja ravnoteže.
Kako opisuje ornitolog i kandidat bioloških znanosti Evo Blik, razdoblje metarenja za guske postaje najranjiviji dio života. U trenutku gospodar nebeskih prostranstava postaje vezan za zemlju i vodu, lišen svoje glavne prednosti, mogućnosti spašavanja bijegom. U to se vrijeme ponašanje ptica radikalno mijenja. Iz bučnih gospodara teritorija pretvaraju se u oprezne i tihe pustinjake. Guske se okupljaju na velikim vodenim površinama. Skrivaju se u gustim šikarama trske i gotovo uopće ne izlaze na kopno. Zbog skromne prehrane i goleme potrošnje energije za rast novog perja. Ptice vidno mršave. Jedini spas pri pojavi bilo kakve prijetnje postaje sposobnost pravovremenog skrivanja u vegetaciji ili povlačenja na pučinu. Ali ovo razdoblje iskušenja završava jednako brzo kao što je i počelo. Do kraja ljeta odrasle ptice potpuno obnavljaju svoje perje, a mladi se prvi put podižu u zrak. Nova letna pera rastu snažna, fleksibilna i spremna za duge letove. Jato ponovno pokušava raširiti krila i odvojiti se od površine vode. Podignite pogled prema nebu i vidjet ćete kako se velika ptica pri ogromnoj brzini naglo okreće trbuhom prema gore. Tijelo joj završi naopačke, ali glava se spretno zakreće, držeći pogled fiksiran na horizontu, dok ptica juri prema dolje u brzom cikcaku. Ono što izvana izgleda kao nagli gubitak kontrole, zapravo je jedan od najgracioznijih aerodinamičkih manevara u divljini. U ornitologiji se ovaj nevjerojatni trik naziva whiffling. Kada guska okrene tijelo i krila, geometrija leta se trenutno mijenja. Uzgon nestaje, a krila se pretvaraju u učinkovitu kočnicu. Ptica koristi ovaj manevar kako bi smanjila veliku brzinu i izgubila visinu prije slijetanja na mali ribnjak ili usku čistinu. Također, ovaj manevar pomaže u trenutnoj promjeni putanja u zraku u slučaju opasnosti. A mlade ptice ga često izvode u igri i kako bi demonstrirale svoju agilnost jatu. Na vodi se ove ptice osjećaju jednako samopouzdano kao i u zraku. Njihovo gusto, vodootporno perje i posebne konture tijela omogućuju im da se s lakoćom održavaju na valovima i štede energiju čak i tijekom jake oluje. Sposobnost besprijekorne interakcije s vjetrom i vodenim elementom čini guske univerzalnim i nevjerojatno izdržljivim navigatorima. Svaki takav element manevriranja nije samo lijep prizor, već važan trening mišića i živčanog sustava prije glavnog ispita u životu ptice selice. Mlada guska se pred očima pretvara u pravog atleta aeronautike. Njezini prsni mišići dobivaju visoku izdržljivost, a dišni sustav se priprema za kolosalne napore. Svake jeseni milijuni ptica uzlijeću prema nebu, ali indijska guska izvodi ono što se čini kao prava biološka zagonetka. Prelazi najveći planinski lanac na planetu, Himalaju, leteći na visini od preko 7 km. Na toj visini tlak zraka pada toliko nisko da pluća većine kopnenih stvorenja jednostavno nisu sposobna izdvojiti potrebnu količinu plina. Ipak, priroda je organizam guske pretvorila u savršen biokemijski motor. Kako dokazuje profesor Charles Bishop sa sveučilišta Bangor u svojoj studiji objavljenoj u znanstvenom časopisu Science. Tajna ovih ptica leži u jedinstvenom restrukturiranju cijelog kardiovaskularnog sustava. Krv indijske guske sadrži posebnu vrstu hemoglobina koji veže kisik s visokom učinkovitošću čak i u uvjetima teške hipoksije. Njezino je srce prožeto izuzetno gustom mrežom kapilara, a mitohondriji u mišićnim stanicama nalaze se na ekstremno maloj udaljenosti od površine, što omogućuje isporuku energije izravno krilima u pokretu. U kombinaciji s povećanom površinom krila i dubokim disanjem, to omogućuje ptici let površinom krila i dubokim disanjem, to omogućuje funkcionira na granici mogućnosti. Istovremeno, studija je pokazala da guske inteligentno štede snagu, prateći reljef po principu vlak smrti, roller coaster, umjesto da jednostavno lete preko najviših vrhova. No, fiziološke osobine predstavljaju samo polovicu uspjeha. Kako bi izdržalo let od 1000 km, jato koristi zakone aerodinamike. Guske se svrstavaju u formaciju u obliku slova V. To nije samo estetska grupacija, već precizan sustav razdvajanja zračnih struja. Vrh krila ptice ispred stvara uzlazni zračni vrtlog. Guska iza nje dospijeva izravno na ovaj nevidljivi zračni val koji je podiže i smanjuje opterećenje njezinih mišića. Kao rezultat takvog kolektivnog rada, ukupna ušteda energije jata doseže 30%. Istovremeno, vođa, koji podnosi najteže fizičko opterećenje, redovito se mijenja prepuštajući mjesto odmorenim jedinkama i povlačeći se na začelje formacije, gdje se nalaze mlađe i slabije ptice. Nakon što prođe ovaj rigorozni ispit visine, hladnoće i dugotrajnog leta, mladi putnik konačno stiže u tople krajeve na zimovanje. Nakon 2 do 3 godine, dosegnuvši odraslu dob,
ptica je spremna za razmnožavanje. U svijetu u kojem većina živih bića formira parove za samo jednu sezonu, sjeverna divlja guska čini zapanjujući evolucijski izbor. Ona traži partnera za mnogo godina, a često i za cijeli život. Za ove ptice vjernost nije samo metafora, već jedan od najjačih oblika monogamije u životinskom svijetu. Par gusaka je harmonična zajednica izgrađena na složenoj socijalnoj komunikaciji i dubokoj međusobnoj privrženosti. Birajući jedno drugo, među tisućama jedinki u golemom jatu, mužjak i ženka ostaju nerazdvojni tijekom dugih letova preko kontinenata i oštrih zimovanja. Ako se nesreća dogodi jednom od partnera, preostala ptica pati od teškog stresa. Privremeno gubi socijalni status, pokazuje apatiju i može izbjegavati traženje nove zajednice nekoliko sezona. Kako je opisao istaknuti zoolog Konrad Lorenz, u bazi ove fenomenalne unije stoji jedinstveni ritual triumfalnog krika. Mužjak, nakon što otjera uljeza s obiteljskog teritorija, vraća se ženki s posebnim istezanjem vrata i karakterističnim grlenim zvukovima. Ženka trenutno prihvaća taj ritam i zajedno izvode bučan duet. Ovaj ritual ne samo da oslobađa unutarnju napetost u jatu, već djeluje kao glavni stup koji povezuje par godinama. Kada se u proljeće ptice vrate u sjeverna područja za gnježđenje, njihova zajednica prelazi u novu fazu. Uređenje doma. Ženka pokazuje nevjerojatnu brigu prema budućim mladuncima. Kako bi zaštitila leglo od prodornog vjetra i mraza, ona čupa najtopliji pus vlastitih prsa. Njime oblaže gnijezdo, stvarajući unutra mikroklimu sposobnu zadržati toplinu, čak i kada vani vlada nevrijeme. Dok ženka sjedi na jajima, mužjak stražari. A kada polarni lisci kruže u blizini, sjeverne guske i guske iz roda Branta koriste nevjerojatnu strategiju. One se naseljavaju u neposrednoj blizini pernatih grabežljivaca, sivih sokolova i polarnih sova. Na prvi pogled to izgleda kao očajnički potez, ali u stvarnosti predstavlja preciznu računicu. Ptice grabljivice nikada ne lov u blizini vlastitog gnijezda, ali istovremeno žestoko tjeraju sve lisice ili polarnu lisat koja se približi njihovom teritoriju. Posljedično, guske dobivaju sigurnosnu kupolu pod krilom strašnog susjeda. Čuvajući gnijezdo, otac obitelji pretvara se u beskompromisnog branitelja. Ako se uljez približi leglu, gusak će raširiti krila i spustiti prijeteći zvuk sličan siktaju. I bez oklijevanja se baciti na protivnika, čak i ako ga on značajno nadmašuje veličinom. Upravo su ta osjetljivost, hrabrost i apsolutna budnost nekada izvukli rođake ovih ptica izvan granica divljine. Domaće guske postale su heroji legendarnih događaja antičkog svijeta. Noći 390 godine prije Krista tama se zgusnula iznad strmih stijena brda Kapitolij u antičkom Rimu, dok su se neprijateljski odredi u tišini penjali uza stijenu, oslanjajući se na apsolutno iznenađenje. Psi čuvari, iscrpljeni višemjesečnom opsadom, šutjeli su, a umorne straže spavale, ne sluteći da sudbina grada visi o budnom snu nekoliko ptica. Na samom vrhu brda u svetištu Božice Junone nalazile su se svete guske. One su prve otkrile jedva čujan šum izvan zidina i trenutno podigle zaglušujuće gakanje, žestoko mašući krilima i probudivši garnizon. Iznenađenje je osujećeno, a Rim je doživio svoje najlegendarnije spašavanje. Kako detaljno opisuje rimski povjesničar Tit Livije u svom dijelu Povijest od osnutka grada, upravo su beskompromisnost i budnost gusaka zaštitile glavno uporište grada od konačnog pada u tom kritičnom trenutku. Ali zašto se baš guska pokazala pouzdanim stražarom od dresiranog psa? Tajna je u jedinstvenoj fiziologiji ove ptice. Za razliku od ljudi i većine kopnenih životinja, guske posjeduju ne samo fenomenalan sluh, već i sposobnost spavanja u režimu u kojem se jedna hemisfera mozga odmara, dok druga nastavlja obrađivati signale iz okoline. Osim toga, guska se ne može potkupiti ili omesti hranom. Njezin nagon za obranom teritorija aktivira se trenutno i bez iznimke. Čovječanstvo je brzo cijenilo ove kvalitete. Proces pripitomljavanja divlje sive guske u Europi i azijske labudaste guske na istoku započeo je prije otprilike 7000 godina, pretvorivši ih u jedne od prvih pripitomljenih ptica i najvrednije čovjekove pratioce. Istovremeno, njihova uloga u povijesti nadišla je granice obične straže. Stotinama godina gusja pera predstavljala su glavni instrument razvoja znanosti, književnosti i prava na svjetskoj razini. Svakim potezom posebno rezanog pera prepisivali su se antički rukopisi, potpisivali državni ugovori i stvarala remek dijela svjetske klasične književnosti. Čak i u 20. stoljeću ove su ptice nastavile iznenađivati ljude u najneočekivanim područjima.
Na plantažama pamuka u Sjedinjenim državama guske su se počele koristiti kao idealni pljevitelji. Imajući sposobnost selektivnog jedenja korova, one nisu dirale same grmove pamuka, čisteći golema polja bez upotrebe kemikalija ili teške mašinerije. A u strogo čuvanim objektima, od strateških skladišta do slavnih škotskih destilerija, jata gusaka radila su kao prirodni sustav dojave, reagirajući na svaku neovlaštenu osobu brže od mnogih elektroničkih senzora. Prelazeći put od hrabrog antičkog zaštitnika do vjernog čovjekovog suputnika, ova je ptića dokazala svoju nevjerojatnu fleksibilnost i inteligenciju. Ali kada dođe vrijeme da napusti istražene krajeve i krene na put dug 6000 km, guska aktivira svoju najtajanstveniju supermoć. Nevjerojatna energija leta, gusti oblaci i tisuće kilometara apsolutno nepoznatog prostora pod krilima. Uvjeti u kojima čak i modern linijski zrakoplov zahtijeva najsloženije sustave orijentacije. Ali divlja guska prolazi ovu rutu bez greške, slijećući s preciznošću od nekoliko metara točno na onaj sićušni komadić arktičke tundre, gdje se izlegla prije mnogo godina. Fenomenalna navigacija ovih ptica jedna je od najvećih i najfascinantnijih zagonetki. Čovjek se navikao oslanjati na fizičke karte i elektroničke instrumente, ali organizam guske nosi u sebi neorganizam guske nose bi nekoliko neovisnih navigacijskih sustava istovremeno. Glavni među njima je sposobnost da doslovno vide magnetsko polje Zemlje. Mrežnica gusaka sadrži jedinstvene proteine osjetljive na svjetlost, kriptokrome. Pri kontaktu svjetlosti s njima pokreću se kvantni procesi koji ptici omogućuju vizualno opažanje linija sila planeta u obliku uzoraka svjetlih i tamnih mrlja nanesenih na stvarni krajolik. Kako dokazuje profesor Henrik Muritzen sa sveučilišta u Oldenburgu u svojoj studiji objavljenoj u časopisu Nature, ovaj mehanizam funkcionira kao ugrađeni kompas. On pomaže ptici održati ispravan kurs u sumrak i kroz neprekidni veo magle. Osim magnetskog osjetila, guske posjeduju izvrsno pamćenje za orijentire u krajoliku i zvijezdane karte. Tijekom dnevnih letova one čitaju zavoje rijeka, planinske lance i obalne linije, a noću se orijentiraju prema rasporedu zvježđa. Za guske je migracija socijalna vještina koja se prenosi unutar jata. Mlade ptice lete zajedno sa starima, postupno stvarajući vlastitu kartu rute. Iskusne guske prenose im znanje o ključnim usputnim stanicama, posebnim ekološkim benzinskim postajama, gdje se jato može odmoriti i obnoviti resurse prije sljedećeg uzleta. Ova iznimno složena logistika migracije omogućuje jatu gusaka da funkcionira kao jedan organizam. Ptice su sposobne izračunati raspored leta s velikom preciznošću, prilagođavajući se kretanju atmosferskih fronti i povoljnim vjetrovima, što im omogućuje prelazak golemih udaljenosti uz minimalne fizičke troškove. Navigacija guske temelje na kojem počiva prijenos iskustva generacija. Odrasla iskusna guska koja je proživjela više od desetljeća u divljini pretvara se u pravog čuvara znanja cijelog jata. Ona zna gdje pronaći čistu vodu u sušnoj godini, kako zaobići čistu vodu sa područja i gdje se skloniti od neočekivano izbijele mećave. Ipak, čak i ovaj fenomenalni navigator formiran tijekom milijuna godina suočava se s iskušenjima za koja ga evolucija nije pripremila. Tijekom godina života, divlja guska prijeđe udaljenost jednaku nekoliko putovanja oko svijeta. U njezino pamćenje utisnuta je gigantska karta kontinenta na kojoj svako jezero, zavojke imaju vlastit značaj, zavaj rijeke i planinski vrh imaju vlastit značaj. Formacija u obliku slova V genijalan je mehanizam fiziologije i navigacije. Preuzima najteži teret i umorivši se prelazi na začelje radi odmora, prepuštajući mjesto sljedećoj. Unutar formacije guske ispuštaju posebne signale, ohrabrujući vođe i pomažući mladima održati razmak tijekom teških noćnih dionica. Ovaj proces prijenosa iskustva i stalne interakcije glavna je tajna preživljavanja vrste. Ipak, danas se uobičajene migracijske rute, formirane prije milijuna godina, suočavaju s teškim pritiskom ljudske aktivnosti. Kako primjećuje doktor bioloških znanosti Aleksandar Kondratjev u svojoj studiji o dinamici populacija arktičkih vodenih ptica, mnoge rijetke vrste poput male guskare, Anser erythropus, dospjele su u ranjiv položaj zbog promjena na uobičajenim mjestima odmora i zimovanja. Isušivanje vlačnih staništa, gradnja na obalama i izmjena tradicionalnih pašnjaka prisiljavaju jata da u hodu redefiniraju svoje drevne rute, trošeći dragocjenu snagu u potrazi za sigurnim odmorištima. Pa ipak, unatoč svim preprekama, živi krug naravi se nastavlja. Akumulirano iskustvo ne nestaje bez traga. Ono ostaje u onim mladim ptićama koje su starije vodile kroz ledene visine troposfere i naučile ih čitati nevidljive magnetske linije planeta.
Powijest jedne ptice pokazuje se kao duboki ep o nevjerojatnoj izdržljivosti, obiteljskoj odanosti i autentičnom osjećaju doma, zbog kojeg vrijedi prijeći 1000 kilometara. I svake jeseni, kada iznad usnulih šuma odjekne dugotrajan i prodoran krik jata u prolazu, planet ponovno čuje taj drevni glas, glas legendarnog zaštitnika i osvajača nebeskih prostranstava, koji nas podsjeća na istinsku slobodu, hrabrost i vječni ciklus života.